Zamisli kakav ja problem imam da se nemam komu obratiti. Mislim, stvarno, ko ima još bolove? Kako se to ono zove? S mama Zmaja. Ćao ljudi! Ćao! Dobrodošli u moj, odnosno naš novi video. Ja sam ovdje u nešto drugačijem okruženju, a sa mnom je ovdje moja draga prijateljica koja je ujedno i diplomirana fizioterapeutkinja, Teja, koja vodi Studio Physioart, znači to je zapravo obrt za masažu i poboljšanje kvalitete života. Kao što ste vidjeli, ili ćete sad vidjeti u videu koje ću vam staviti poveznicu ili ovdje negdje na ekran ili dolje, te ja smo već snimala video o povezanosti zdravlja kože lica sa prehranom, pa slobodno škicnite na taj video, odličan je. Dajte like, subscribe. Da, sve znate, you know the drill. A danas smo zapravo došli pričat o mom osobnom problemu, odnosno ja sam došla na vježbanje da steknem malo stabilnosti, pošto se ovak ljuljam. Riječ je zapravo o nestabilnosti u moje zdjelici. Dakle, evo iz moje perspektive, ja otkako sam rodila drugo svoje dijete imam problem sa bolom u zdjelici. Uz skoliozu koja mi je davna boljka, je loše držanje, svašta nešto, loše disanje. Ljudi, loše dišete, to ni ne znate. Isto to sve imate kod te na Instagramu, tako da svakako pogledajte, Teja će vas naučiti. Evo ovdje sam zapravo zato što mi Teja može pomoći baš individualno. Pa evo, interesantno mi je zapravo bilo taj tvoj individualni pristup. Pa molim te mi reci zašto je bitan. Pa baš kao što si rekla, dakle kod tebe ima nekoliko, ajmo reći, disfunkcija koje nisu naravno neke velike disfunkcije, one se mogu poboljšati, zato si i ovdje. Dakle, kod tebe je to kombinacija skolioze i nestabilnosti djeličnog dna koje je došlo posljedično trudnoći, što je zapravo i normalno, znači kod 80% trudnoća, odnosno nakon porođaja dolazi do nestabilnosti mišića zdjeličnog dna i do nestabilnosti zglobova zdjeličnog dna. Tako da samim time tvoje boljke koje imaš su specifične. Upravo tako, svaka osoba je na svoj način specifična. Dakle, mora se napraviti individualna procjena da bi se znalo pristupiti osobi i da bi se zapravo što prije i što bolje došlo do rezultata. Zato individualno najbolje. Stvara se kineziterapijski plan koji je određen samo za tebe, odnosno za vas, dakle za jednu osobu. A to je zapravo ono što svi žele, rezultati koji će biti brzo vidljivi, koliko je moguće brzo i naravno da to bude efikasno, ekonomično. Danas svi žele da to bude što prije, da, što bolje. Što vremena uloženo, što više rezultata. Tako, to ne možemo na nekakvim grupnim vježbama postići. Možemo kasnije, ako smo se već upoznali na nekakvom prethodnom satu, pa ja sad znam koje su tvoje ili nečije boljke, pa mu mogu reći sad ćeš u ovoj vježbi pripaziti na to, to i to. Evo, ja ću vam ljudi ubacit isječak kako izgleda kad Teja mene ispravlja ili korigira i zapravo koliko to sad možda smiješno vama izgledalo, zapravo je jako komplicirano i stvarno zapravo si me dosta ispravljala i puno je trebalo da skontam uopće, da povežete sve, znači i disanje i pravilan stav, odnosno ležanje. Mm-hmm. Na disanje dodajete vježbu. Da, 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 da. Ali kukovi moraju biti lagano otvoreni, znači zato što ti moraš biti, da, ti moraš svoje prvo zglobove dovesti u jednu neutralnu poziciju. Leđa trebaju biti lagano podlozi, trebaš biti veće bolje, vidim da nije to ovdje, nije ni ovdje, znači već si malo posvijestila taj dio. Rebra lagano dolje, osvijestiš trodimenzionalno disanje i na izdah aktiviraš dubinski trbušni sloj. I sad tu još dodaš aktivaciju. To je samo jedan dio, znači oporavka u biti poslije poroda za taj donji dio zdjelice, ali kad to sve znači usavršiš, onda možemo dodati
podizanje jedne noge od lopte. Ok, Teja, znači ja sam sad imala tu problem sa tim zdjeličnim dnom, s tim da ni sama nisam znala o čemu je problem dok mi Teja nije rekla. I to sam otkrila tako što sam se nezgodno oslonila na nogu, pa sam imala tu bol, pa sam joj se javila. To je sve povezano, kao što si rekla, sa poslije trudnoće poroda. Da. I je li ima još neki boljki koje zapravo žene koje su rodile, koje ih može snaći? Tako je, da. Kakvi problemi ih još mogu snaći? Da. Pa ono što je najčešće poslije poroda je dijastaza, odnosno razdvajanje trbušnog zida, odnosno onog našeg lijepog six-packa kojeg svi vole, pa u biti ona crta što se vidi. E sad, postoji kako se ona mjeri način, dakle, mi možda ponekad mislimo da je to zgodno i da to tako treba biti, međutim, ako je patološka, onda će nam određen broj prstiju propasti kroz tu, dakle, kroz taj razdvojeni dio mišića. To se dakle zove dijastaza, ona nastaje nakon trudnoće najčešće. Zato što i uslijed su trudnice rasle pa su se onda vratile nazad. Da, znači mišići su se rastezali da bi napravili mjesta za ovaj razvoj djeteta, što je normalno sve, ali zato se na vrijeme treba, dakle, početi s vježbama, već u trudnoći, ako ne i prije nje. To sam radila, to je dobro. Još moraš i to provjeriti, ali mislim da je okej, okay. Nestane mi možda samo pola jagodice. Onda je dobro, onda je do sve preko dva prsta je patološko. A, onda je dobro. Ponekad žene onda imaju baš velikih problema s tim. Tu se onda pristupa i nekim drugim tehnikama, osim vježbama, jer se to ne može tako brzo vratiti. Znači, bitno je vježbati i prije trudnoće, odnosno kao priprema za trudnoću, za vrijeme trudnoće sa specifičnim vježbama za dijastazu i nakon trudnoće se naravno ona provjerava i onda se u skladu s tim rade određene vježbe. Znači, to je jedna mogućnost problema s kojim se žena može susret poslije poroda. Druga i vrlo česta je stres inkontinencija. Dakle, to je nevoljko utjecanje mokraće prilikom kihanja, kašljanja, čak podizanje tereta pa i samog djeteta, a da ne govorim kako to kasnije ženama predstavlja problem i u nekakvim rekreativnim aktivnostima. To također dolazi zbog rastezanja, dakle, mišića i ligamenata iz globova uslijed trudnoće i zbog toga što se to jednostavno zanemari i ne rade se vježbe koje bi se trebale raditi. To se također uspješno liječi, ali sve je to, znači, bitno povezati i napraviti fokusirano kao što sam sa tebi pokazala. Sad ćeš probati jednom nogom na izvrh ići prema podlozi, ali ne mijenjaš kut u koljenu, nego samo u kuku. Liš. Da, udah, priprema, izdah, aktiviraš, kreneš prvo aktivirati trbušnjaka i onda krene noga. Znači mora biti prvo sve stabilno, super. E sad bi trebalo osjetiti lagano. I vraćaš nazad u stabilnu zdjelice, uz rebra dolje. Tako je, dokle god možeš držati izdah, ti radiš vježbu. I kao treći problem kojeg sam već spomenula, 80% žena ga ima, to je nestabilnost simfize pubis, dakle to je prednjeg dijela zdjelice, dakle gdje nam se zdjelica naprijed spaja u tu simfizu. Simfiza se širi kako bi, dakle, glava djeteta mogla proći kroz, znači, porođajni kanal. I još jedna boljka je rastezanje sakroilijakalnih zglobova, znači to je sad s druge strane zdjelice, isto tako gdje nam se taj donji dio leđa. U području trtice, gdje su nam zapravo i gluteusi, odnosno stražnica, tu također zna boljeti, tu nam je blizu išijas, pa ponekad trudnice misle da je problem u išijasu, a on zapravo perzistira, odnosno širi se duž noge, to je razlika, to bi trebalo znati, jel, ne miješati, jer uglavnom bol i nestabilnost sakruma se lokalizira, rijetko kad se širi. A zato išijas ide duž cijele zato noge. Zato mene taj desni dio boli, jel, na zdjelici, a išijas je s lijeve strane, što je prolazio kroz nogu, zato što prolazi kroz nogu, pa eto, moj neki zaključak. Pa da, u principu imaš nestabilnost djelice i onda ona to kompenzira na neki način. Aha, super. Da. Znači, vidiš da ovdje dosta moraš svijest raditi. Znači, ovo nisu vježbe gdje ćeš ti sada napraviti, idemo brzo 10, 1, 2, 3, naš. Ovo je stvarno svjesno, fokusirano i to je zapravo najbolji način rehabilitacije oporavka.
Ali to su sve znači neke naše prirodne boljke koje se daju promijeniti i korigirati, jer puno toga možemo napraviti pravom aktivnošću pravih mišića. To su zapravo, kako si rekla, mišići koji su mali i rijetko ih zapravo ili ne koristimo ili ih pretjerano koristimo, za razliku od, na primjer, ja vježbam onaj T25, jel to je kao kardio, i to su velike skupine mišića, da. A zapravo samo onda mi molim te još spomeni važnost tih malih mišića. Mm-hmm. To je ono što zapravo mi previdimo u našem i držanju i svim drugim stvarima, koje zapravo svaki dan možda najviše obavljamo, da. A evo to ja sad nagađam, a ti molim te reci. Pa mali mišići, dakle, čija su vlakna kraća, oni dakle imaju tu tendenciju da ukoliko veliki mišići, velike mišićne skupine ne rade svoju funkciju, preuzet će naravno manje mišićne skupine. E sad, kod ovog šantija što si spomenula, tu je znači i kardio i izdržljivost, a ne radi se baš toliko na snazi, jer za snagu nam je potrebna određena količina utega, dakle nekakvog otpora kojeg trebamo svladati, i onda tu zapravo nama mišić dobiva snagu i on raste. Što mišić ima naravno više snage, to je on pokretljiviji, funkcionalniji. To ne znači da trebamo svi biti builderi, nego jednostavno trebamo naći nekakav optimalan otpor koji treba biti progresivan. Dakle, nećemo odmah krenuti sa 20 kg, ako nam to ne odgovara, krenut ćemo sa 8 i onda ćemo postepeno povećavati. Dakle, to se odnosi na snagu. I to je dokazano da mišići, kad se vježba snaga, da imamo puno manje ozljeda. Naravno, sve ovisi čime se bavimo i tako dalje, ali globalno trebamo imati i snagu i izdržljivost. Ne samo izdržljivost, ne samo kardio, nego i jačinu mišića. Dakle, kod naše te možete svašta naučiti. I super je zapravo koliko god mislili da imate neke probleme i sa umorom i sa bolovima, kojekakvim zglobovima. Ljudi ti se stvarno obraćaju za svakakve boljke, i to čak one kronične koje su kao ja, na primjer, prihvatili kao da mora to sad tako biti do kraja života, znači ne mora. Kroz par tretmana ja dolazim sad kod te i zapravo će me pratiti non stop. Ona me ne ostavlja samo da ja se sad snalazim s vježbama, nego stvarno prati zapravo taj napredak. Ispravlja me kao i u prehrani. Ne mogu ja mršaviti za vas, tako ni Teja ne može vježbati za mene. Bravo, da, i to je zapravo bitno, zapravo vaš angažman. Veliki učinak i rezultat dolazi kada se znači aktivira i klijent, a naravno kada dobije dobre informacije i smjernice. Zapravo mi je super što si ti toliko stručna i zapravo što si pokrenula na području ovdje Valpova, Belišća, u ovom dijelu, jel, svoj studio, odnosno svoj obrt, jel? Mislim da nema nikog ko radi kao ti. Ja sam podijelit s vama, ekipa, da vidite zapravo šta te ja imam u ponudi, jel? Mislim da je stvarno fantastično i da može stvarno svakom pomoć, i mislim da svi zapravo bi trebali otići kod te knjižu na check-up. Zato onaj sistematski da nas skenira. Jedan postural. Da. Jel, vidite kako ja lijepo sjedim na lopti, a ja sam slovila pred kamerom. Napomenila bih da ovo sve što ste vidjeli u vježbanju je samo za mene. Samo i samo za mene. Za vaše probleme obratite se Teji. Dolje u opis videa stavit ću vam gdje možete pronaći njene kontakte, Instagram, Face. Hvala tebi, Teja, što si mi prvo pomogla. To ti valjda nikad neću moći platiti ni vratiti, nažalost. Samo bih rekla da mi je bilo zadovoljstvo što si eto i ti meni pružila tu mogućnost da nešto kažem i na kameri, jer vrlo rijetko volim pričati o sebi, iako volim naravno pokazati što sve radimo. Za sve naravno druge informacije imate Instagram i Face. Eto, hvala ti. Ništa, hvala te. To je to, dragi ljudi, pozdravljamo vas puno. Hvala vam na gledanju ovog videa. Ne zaboravite se pretplatiti na Mama Zmaja kanal. Ako vam se dopada ovakav tip videa, slobodno pišite nam dolje u komentarima. Stisnite nam lajkić i šaljemo vam puse! Bye, bye! Super. Subscribe, like, comment. Mama's Maya channel.